Dragi naši rodici, mama će vam pokazati na šta nam je sviranju, sviranju, plesanje i igrakarima. Sve smo to naučili samo za vas. Inače bi da sve to svladamo bilo potrebno mjesec dana, ali ovo smo naučili samo u tjedan dana. To je velik uspjeh, to je velik uspjeh, a sada ću vam pokazati što smo naučili. Poslušajte tajnu jednu od drugih. Peti razred će doći i vidit ćemo se u školi, zbog vas uvijek biti najbolji.